Naporne tijelo vježbe i ovo rasklađivanje u moru sastavni su dio svakodnevice u kampu za obuku mladih hrvatskih, već sutra profesionalnih vojnika, pripadnika 4. motorizirane gardijske brigade, poznatije pod imenom 4. Splitska. Odlučili su momci da budu profesionalni vojnike u 4. gardijsku motoriziranu brigadu i nije u budućnost da odnose 4. brigade tradiciju dalje i dalje u našu hrvatsku budućnost i ovo domovinsku ratu. Hrvatska je sada potrebna profesionalnih vojnika i zato sam tu. Jeli vi vjerujete u Boga? Vjerujemo! Jeli vi vjerujete u Hrvatsku? Vjerujemo! Jeli vi vjerujete u vaše zapovjednika? Vjerujemo! U Bož! U Bož! Moje sposobnosti, ja bih rekao, sve sam naučio iz Amerike. Ja sam inače iz Amerike, američki sam državljan, postao sam hrvatski državljan prije par dana. Inače sam Hrvat porijeklom, roditelji su me iz Ljubuški, zovem se Werner Ilić, ovdje sam zapovjednik kampa. Odnos između zapovjednika i vojnika na vrhunskoj razini, ko što nije možda do sad negdje bilo drugo. Jer zapovjednici skupa s nami trpe kazne, ono što smo mi ovi skrivili, oni s nami rade kaznu, isto je tako obrnuto. I zapovjednici su nam pravi. Ajmo, sklapaj, sklapaj, ajmo, brzina! Brzina, brzina! Ajmo! Kako se zove ova puška? Puško mi traje za M21. Nije M21, nego... G21. Kako? G21. G21, daj mi 5 sklekova, zato si pogrešio. 5 sklekova, ajmo, broj! 1, 2, 3, 4, 5, pozor! Obuka je vrlo naporna što se tiče fizički i psihički. Ne more puno ljudi to podnositi. Kad je ova obuka počela ovdje u kampu, bilo je točno 47 pripadnika nasilnog voda 4. brigade. Nakon prvi dan došlo broj do 40 i nakon drugi dan došlo broj do 37. Nakon treći dan došlo broj do 30, a sada momentalno imamo mi po spisku 29 ljudi. A da je teško, je teško, ali tu je, mislim, najvažnija volja. Najvažnije je ono radi čega smo mi ovdje i najvažnije je da budeš uporan. Digneš prst jedan i oni tamo dvojica dignu prst. Vi ste prva grupa, ovi ovdje trojica su druga grupa. Oni podignu prst i ti, vidite se. Kreni i vas dvojica krenete do zida. Ova druga grupa, digneš dva prsta. Kreni i oni ti isto vide znak i oni isto daju znak. I krenete vas dvojica. Ajde. Gore što, još gore, još gore. Ajde. A da morala ima, moral je ono baš vrlo visok. Moral je na visini i mislim da ćemo zadatke koji nam budu postavljeni obaviti na velikom nivou i da nam se naši zapovjednici koji su nas obučavali neće stiditi. Sve ono što ćemo preživjeti na ratištama u naš domovinskog rata, što su mali ove stari borci u 4. brigadu preživjeli, to mi njih učimo. Ne samo njih učimo teoretski dio ili praktični dio, nego mi učimo njih životno iskustvo što smo mi već preživjeli ovoga rata, da moramo prenositi na njih. Baciš kasiku, uvariš mi unutra! Da sad je dobro. Mi pripremaju njima psihološki za izlazak na bojnu crtu 24 sata na dan. Ne držimo IPD teme u učionicu, nego naš IPD tema traje kroz 24 sata obučavanje. I kad su u počinak, isto ima obuku. Oni životni uvjeti su oni vrlo dobri.
od hrana ne može biti bolja nego je. Imamo odmor od 1 do 3, on je cijeli dan, drugo je rad, a tako bi i on moralo biti. Jer mi se sad spremamo, ne da idemo po kafićin kako rade momci naših godina, nego idemo na one linije. Prije upravo viđene vježbe s bojevim streljivom dogodilo se i ovo. Budući profesionalni bojovnici 4. gardijske brigade primili su crvene beretke, što je u svim modernim armijama oznaka najelitnijih postrojbi. Čast mi je kao prvo da sam ušao u tu brigadu i želim ostati tu. Mislim, ako tri ostaćete živo vojnik, ja ću ostati. Aurio! Za Hrvatsku i za nas! Ja ne žalim život svoj! Ja